Dobar dan, dobrodošli u Prirodoslovni muzej Metković. Ovdje upravo postavljamo zadnje eksponate u novu izložbu koja se zove Skriveni stanovnici doline Neretve. Na toj izložbi cilj nam je predstaviti rezultate istraživanja faune, puževa i školjaka ovog područja, a ujedno i upoznati posjetitelje, posebno djecu školskih uzrasta, sa bogatstvom vrsta puževa, školjaka i ostalih srodnih bića koja žive na ovom prostoru oko njih. Zbog toga vas pozivamo da u što većem broju dođete sutra u ponedjeljak u 18 sati na otvorenje ove izložbe, ali i nakon otvorenja da prošećete kroz samu izložbu, te vas pozivamo da pročitate i katalog koji prati samu izložbu, a koji vam predstavlja neke od najčešćih i najpoznatijih vrsta koje obitave na ovom području.